Dobar dan. Moja današnja tema je Biblija je životni putokaz. Nalazim se u gostima kod mojih prijatelja, Anglikanaca, u njihovom samostanu u centru Toronta. Samostan je posvećen vazduženju časnog i životvornog krsta gospodnjeg. Evo ovdje vidimo krst gospodnji u njihovom oltaru. Veoma interesantno da je Biblija glavna knjiga. Glavna knjiga i ovdje imamo Bibliju large print velikog formata. I volio bi da takva Biblija postoji u svim našim crkvama. Svakako na crnogorskom jeziku, znači da mogu čitati oni što slabije vide, i da je ona najvažnija knjiga u svim crkvama, paraklisima, kapelama. To je ta ista Biblija, isti prijevod, znači sa apokrifijom, odnosno sa dodacima. New Oxford Anointed Bible with Apocrypha. Pitao me jedan pratioc kako mogu da budu u pravoslavnoj crkvi bijele svijeće. Ovdje u anglikanskom samostanu imamo svijeće od čistog voska i oni paze na to, znači mora biti svijeće od čistog voska. A u nekim pravoslavnim parohijama, i kod Grka i kod Rumuna pogotovo, a ponekad i kod Srba i kod Rusa, su parafinske svijeće, čak i bijele, jer ljudi gledaju da ušparaju novac na svijećama. A međutim, Anglikanci paze na to, znači svijeća nije dogma. Biblija je riječ Božja. Znači, kad čitamo Stari Zavjet i Novi Zavjet, mi doista vjerujemo i doista znamo da je to tako, da se znači to desilo, da je to živa riječ Božja koja se nije samo dogodila u tom vremenu, u tom prostoru kada su živjeli 12 apostola sa Isusom, nego to je i prije toga u Starom Zavjetu, nego to je riječ Božja koja se ponavlja, koja je stalno sa nama. I zato se ona svuda čita. Evo, pročitat ću nešto na engleskom. When Jesus became aware of this, he departed. Many crowds followed him, and he cured them and ordered them not to make him known. This was to fulfill what had been spoken in prophet Isaiah. Here is my servant, who I have chosen, my beloved, whom my soul is pleased, and I will put spirit upon him, and I will proclaim justice to Gentiles, and he will not wrangle to cry aloud, nor anyone will hear his voice in the streets. He will not break and bruise reed, crunch smeddling wick, until he brings justice, glory, and his name, the Gentiles of hope. Znači, to je Evanđelje po Mateju, znači 12. glava, od 15. do 21. stiha. Znači, da vam ja ne bih prevodio, možete pronaći od 15. do 21. stiha. Ali to je tako lijepo, znači, prevod je izuzetan. Znači, kogod dođe u ovoj kapeli, otvori i pročita ono što želi i mi nemamo meditaciju, zato što nijesmo ni hinduisti, ni budisti, ali razmišljanja, ili neko bi rekao sozrcanje riječi Božje. Znači, razmišljamo o riječi Božje. Znači, da imamo Bibliju na crnogorskom jeziku, koja je otvorena za sve posjetioce, i otvori čovjek stranicu gdje želi, i pročita, i razmišlja o tome, i dan će mu biti ljepši. Znači, nije dogma u svijećama, nije to naše učenje. To je samo ukras. Ali ovo je naša dogma, ovo je riječ Božja i ona je doista istinita. Znači, tu nema laži. Riječ Božja je neprevaziđena. Znači, kada čitamo Stari Zavjet, Novi Zavjet, to se doista tako desilo. Riječ Božja, Biblija, nas umiruje. Čovjek, živeći u velikom gradu kao Torontu, dolazi sa ogromnim problemima u crkvu, kapelu, Anglikanci ovdje, mi idemo po pravoslavnim crkvama, ja se družim sa svima,
i tražimo jedni druge da bi popričali ne samo o duhovnom štivu, ali da bi popričali o Bogu. Ali kada čitamo Bibliju, mi razgovaramo direktno sa Bogom. Znači, Biblija je razgovor sa Bogom. Znači, tu, preko te svete knjige, preko Biblije, Bog govori sa nama. To je sveta knjiga, to je najsvetija knjiga. Knjiga u kojoj nema sumnje. I ona je doista utjeha onima koji se boje Boga, bogobojazna. U ovoj knjizi nema niko ništa ni dodati ni oduzeti. Prava riječ Božja. Znači, moja preporuka je svima onima koji vjeruju u Bibliju kao riječ Božju da čitaju svakog dana jedno poglavlje iz Evanđelja, jedno poglavlje iz Poslanica, nešto iz Starog Zavjeta, da im to ne bude kao moranje, ali kao njihova duhovna obaveza, odnosno dobra volja. Znači, Biblija je sjedinjenje čovjeka sa Bogom, da bi se Bog sjedinio sa nama. Pokušajmo da čitamo Bibliju svakog dana, na jeziku koji je najlakši za nas, koji razumijemo. Mi Crnogorci na crnogorskom, Englezi neka čitaju na engleskom, Kanađani, Francuzi na francuskom. I vidjet ćemo da nećemo biti nemirni, da nećemo biti uzrujani, da nećemo biti depresivni. Biblija je riječ Božja. Biblija nas umiruje, Biblija je istina, Biblija nije laž. I to je knjiga, jedina knjiga, gdje nema niti jedna jedina laž. I lijepo je kada je ona krupnim slovima napisana da je mogu svi vidjeti. Rekao mi jedan stari anglikanski redovnik, ili kako bi mi rekli monah, I can read the Bible even I'm half blind. Mogu čitati Bibliju iako sam poluslijep, on je veoma slabo vidi, dioptrija mu je jako velika. Ali Bibliju može da čita, baš ovu Bibliju, baš mu je pokazao prstom, baš na ovu Bibliju. Mi ne služimo s Anglikancima, nemamo eukaristijsku čašu, putir, ne molimo se zajedno, ali se družimo. Pijemo kafu i danas družit će se s njima, riješi ih da snimim jedan video i da vam kažem da je Biblija najvažnija knjiga u vašem životu. Čitajte Bibliju svakodnevno. Bog vas blagoslovio. Amin.